posljednje pripreme za novu predstavu Gavelli Amadeus, istoimena drama Petera Schaffera o odnosu dvojice skladatelja Mozarta i Salierija, široj je publici poznata zahvaljujući proslavljenom filmu Miloša Formana. Schafferova Amadeus je uvijek fenomenalan mamac i pogotovo u ovo vrijeme teške politizacije i svih mogućih šokova koji nam se događaju, jedna priča o umjetnosti i o tome kako se umjetnost bori za život. Kazališne se režije prihvatila Dora Ruždjak-Podolski. Filmskim se predloškom, kaže, nije htjela opterećivati, premda na scenu, zahvaljujući raskošne scenografiji i kostimografiji, donosi iznimno vizualnu predstavu, prepunu Mozartove sjajne glazbe, ali i Salierijeva pomračenog uma. Ta noć promijenila je moj život. Posljednja rečenica samog Schaffera, mediokritetima gdje god bili, ja vas blagoslivljam, koju Salieri ovdje iznosi pred publikom, u stvari je toliko potresna jer zapravo Salieri to smo svi mi, nažalost. Dvojica bliskih prijatelja, Ines Vejzović i Filip Križan, u kazalištu na suprotnim stranama. Uz tu predivnu glazbu, mislim da smo napravili dobar posao. Prvi su test, kažu glumci, uspješno položili ovo ljeto na predpremijeri u Budvi. Zagrebačka ih premijera očekuje u pet.